Konačno u Zagrebu imamo priliku gledati jedan od najvećih, a vrlo vjerojatno i najveći metal band svih vremena. Pokušaj da ih se dovede postojali su i prije, ali su svi neslavno propali. Ovaj puta nema straha, slobodno pripremite crne majice i operite kose kako bi mahanje glavama bilo što efektnije. Uz to, na zagrebačkom hipodromu koncert nije održan već punih 12 godina. Zadnji su bili Rolling Stonesi i očito se čekao bend koji može parirati tom spektaklu i veličinom, i značajem, i glazbenom kvalitetom. Nadamo se da će konji izdržati. Now I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. Preplašila nas je vijest o ozljedi leđa ovog kanadskog barda, ali koncert je srećom samo odgođen, a ne i otkazan. To će vjerojatno biti posljednja prilika da doživite Coena u Zagrebu, budući da čovjek sa svoje 74 godine ozbiljno razmišlja o tome da turnejama kaže dosta. Jedan od dvojice najboljih živućih kantautora. Čovjek s čijim se imenom već godinama špekulira kada se govori o kandidatima za Nobelovu nagradu za književnost, budistički svećenik. Izvrstan pjesnik i maestralan glazbenik. Sve je to Leonard Cohen koji 25. srpnja prvi puta nastupa u Zagrebu. Dvojica najvećih u jedno ljeto. Takvu priliku nemaju ni puno veći gradovi. Na Dylana uopće nije potrebno trošiti riječi. U 60-ima je postao kultni lik, a taj je status samo nadograđivao u desetljećima koja su slijedila. Danas među brojnim rock obožavateljima gotovo ima status božanstva. Da nije bilo Dylana, tekstovi pjesama možda bi zauvijek ostali u drugom planu. On je na samom ishodištu folk rocka, country rocka i amerikane, koji bi bez njega zvučali puno drugačije, praznije. Napravio je prvi dvostruki album u povijesti. Na koncert živuće legende treba otići čak i ako niste ljubitelj njegove glazbe, iz poštovanja. Još malo materijala za nostalgičare. No, gostovanje Skunk Anansy i Gunsa ne smijemo karakterizirati kao čistu nostalgiju, jer i jedni i drugi imaju još dosta toga za ponuditi. Skunk Anansy trenutačno su u misiji ponovnog dokazivanja i priča se da su im koncerti bolji nego ikada. Gunsi su pretprošle godine objavili album Chinese Democracy nakon punih 15 godina diskografske šutnje i sada su željni sviranja i velikih pozornica. Odlična zabava na ovim koncertima je zagarantirana, sve ako i izostane vrhunski glazbeni doživljaj. A i to je jedan od razloga zbog kojih se ide na koncerte. Velika imena su uglavnom potvrđena, ali spremaju se još neka iznenađenja. Tu su još i veliki ljetni festivali, ali i recimo Žedno uho, koje će poslužiti kao izvrsna uvertira u bogato koncertno proljeće i ljeto. Ne propustite ni male klubske koncerte koji gotovo svaki tjedan dovedu neki značajan bend. I imajte oči i uši stalno otvorene. Najzanimljivije informacije tek stižu.